Više od 4000 mališana iz 75 splitskih vrtića u protekle 2,5 godine prošlo je edukaciju o odvajanju otpada. Provode ih udruga specijalizirana za to i Splitska čistoća, a financiraju grad i županija. Na završnoj radionici bila je i naša ekipa. Gdje ću baciti ovaj papir? Bravo! Kad neće odrasli, hoće djeca. O razdvajanju otpada znaju podosta. U koji kontejner bi ti spremio novine? U plavi. A plastičnu bocu? U žuti. Pa sve znaš. Ako bacamo u sivi miješani, ćemo zagaditi planetu Zemlju. Splićani odvajaju tek nešto više od 5% otpada, što nije za pohvalu. Krivulja, kažu, raste, ali sporo, pa u gradskom komunalnom poduzeću sve nade polažu u najmlađe. Biće to maraton, ali vjeruju da će se isplatiti. Reakcije su zaista pozitivne, djeca su puna pitanja, puna maštovitih prijedloga i vjerujemo da će ta generacija djece sutra kad postanu odrasli ljudi biti vrlo odgovorna, odnosno odgovornija od nas odraslih sada. Čistoća je u suradnji s udrugom specijaliziranom za edukaciju građana već održala niz radionica po Kotarevima i neprestano ulaže u promotivne materijale, no odraslima te informacije očito na jedno uho uđu, a na drugo izađu. Krećemo s djecom od 4 godine, to je nekako dokazano najbolja dob. Također su nam u planu radionice i za škole, 1., 2., 3. razred i 4. vidit ćemo. Ekološka svijest svakako se razvija od malih nogu, a za to su zaslužne i tete u vrtićima. Jako puno s njima radimo po tom pitanju, zbog toga smo primijetili da im se tema jako sviđa, da svo to znanje koje prikupe u vrtiću prenose svojim roditeljima. Učeći u vrtićkom vrtu ili u hladu borova, gradivo brzo svladaju, a što su sve ovi mali Splićani naučili, pitajte ih, možda vas iznenade.